Posle gotovo dvije godine koliko su branili rijeke, na licima mještana Kraljskih bara zadovoljstvo. Koncesionari koji su trebali da grade mini hidroelektrane ovih dana uklanjaju cijevi, a rijeke ostaju u svojim koritima i za buduća pokoljenja. Ono što smo juče dočekali, danka su poslednje cijevi iznešene sa terena, a započeta vodobrana srušena i ovdje je koliko toliko izvršena sanacija vodotoka Čestogalsa. Svakako ne može se to dovesti u onaj poredak i red prvobitni koji je bio, ali eto, nadamo se, negdje će i dijelo majka priroda nešto odraditi. Ne može javno dobro da se daje bilo kom čovjeku, pojedincu u ovoj državi. To je za nas bio jedan apsurd, shvatili smo to sve, a posebno smo shvatili da zaista je veća šteta nego korist i stali smo i odradili smo posao. Smatram da smo to činili na dostojanstven i na pravi način kako treba to da se uradi. Ovaj sa punim kapacitetom argumenata i da su svi naši zahtjevi koje smo praktično tražili do kraja bili ispunjeni. Protestima i argumentima mještani Kolašinskog sela uspjeli su da ubijede donosioce odluka da je gradnja mini hidroelektrana na tom području štetna. Ponosni su kažu što su uspjeli da dokažu da se riječ građana mora čuti i poštovati. Vjeruju i da će drugim braniteljima prirode biti dobar primjer da istraju u svojim zahtjevima. Za ono za što se zalažemo, borimo, a bilo to Sinjajevina, bilo to ovdje naše ove rijeke koje su gdje mi živimo i na nekom drugom mjestu, zaista treba sakupiti sve moguće argumente i sa argumentima nastupiti kao što smo i mi radili. Naši su argumenti pobjedili. Podsjetimo, vlada je prošle godine raskinula ugovor sa firmom PM Hidro koja je trebala da gradi mini hidroelektranu na vodotoku Vranještica, a sanacija terena bi narednih dana trebala da bude završena.